Ćao ljudi, danas imamo jednu fantastičnu starogradnju, jednu zgradu što ima svoju priču. Da odmah ti pokažem dalje, ovdje se nalazi jedna spavača. Sada u suštini možda napraviš isto i kuhinju, jer svi priključki su u zidu. Na lijevoj strani ti se nalazi špajz. Na ove tri strane su prozori stari, znači od drveta, rest je urađeno znači, sa ovim plastičnim prozorima, kunštov. Ovdje u suštini bila prije trpezarija sa izlaskom na balkon. Kako vidiš sve, znači offseti, kompletno je stan miran, znači ove tri prostora. Druge dvije su naravno na ulicu, tako je stan u suštini napravljen. Onda na lijevoj strani imaš toalete sa umivionikom. Ovdje isto ima prozor kad se skine ovaj Abdeckung. Onda na lijevoj strani imaš veliki prostor, to možeš isto znači da odgradiš. Prije bio jedan zid ovdje, znači bila jedna velika spavača soba što ti nudi kompletnu mirnoću. I naravno nije jako svjetlo, za spavanje znači idealno. Također ovdje na lijevoj strani imaš kupatilo sa kadom i sa toaletom još jednom. Ovdje je bio jedan doktor, on je sad otišao u penziju. Znači 80% ljudi ovdje su doktori, znači isto možeš da vodiš ordinaciju ili da živiš ovdje kao stanje gevitmet. Na ovu stranu su prozori sa kunštov, znači sa plastičnim prozori, ne čuješ u suštini ništa od ulice. Također ti se nalazi istova lođija sa tim biciklom, ali bicikl nije u cijeli. Ovdje imaš veliku prostoriju, znači visoke plafone, fantastičan parket, kak vidiš isto prelijepa stara vrata. Onda ponovo znači, dolazimo u taj prostor gdje smo bili. Sve zajedno imamo ovdje 26 stanara, stan ima 126 kvadrata, imaš podrum ustu, zgrade iznutra i sa napolja kompletno sanirana, jako lijepa. Lokacija ti je fantastična, imaš tramvaj ispred zgrade, sve prodavnice imaš ovdje. Ako vas interesira, kontaktiraj nas samo kod Krasan Apart Immobilien.